mislim da ipak rezultat naš je vidljiv i to moram reći vrlo jasno i otvoreno, ne samo župana Zagrebačke županije nego i njegovih zamjenika, ali prije svega jednog tima ljudi na čelu sa pročelnicima koji su struka, koji rade struku svoju dobru i ako se dobro dogovaramo i budu dobro vođeni, mislim da rezultati ne mogu izostati. Dobrodošli u još jednu špicu specijal. Danas je s nama aktualni župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić koji ulazi u utrku za svoj 7. mandat. Ovo je poseban format podcasta Špica s Macanom u kojem vodim jedan na jedan razgovor s kandidatima za lokalne izbore. Zašto Stjepan Kožić želi osvojiti još jedan mandat, koje mu je njegovo najdraže postignuće, ima li nešto što bi napravio drugačije sad nakon ovih 6 mandata. To su samo neka pitanja koje ćemo danas dobiti odgovore. Gospodine Kožić, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama. Kako to izgleda biti župan 6 mandata i ići u trku 7? Dakle, to je jedan dobar dio vašeg života ste posvetili županiji. Da, ja gledam moj posao kao posao negdje drugdje, prije svega u nekoj firmi, a prije toga sam radio dosta u firmama, dosta godina. Gdje ste radili? Tako, radio sam u Zagrebačkoj industrogradnji to 18 godina. A po struci ste inženjer? Inženjer strojarstva i radio sam na projektiranju strojarskih instalacija. Mislim da mi je to nešto što je, me naučilo raditi, a ne misliti da je politika nešto što daje bez posla, bez rada, bez nečega, dobre novce, a na neki način možda i nešto što nije dobro. Ja uvijek govorim malo priče, više rada i treba raditi i to probam pokazati i dokazati sa svojim radom na mjestu župana Zagrebačke županije. To ste mi prije same emisije rekli kao daj mi nešto da radim, nemoj mi samo da pričam o tome što radim, nego daj mi nešto da radim. Da, jer ja mislim da i nakon 6 mandata meni priče baš ne idu dobro. Tu me treba malo gurat, ali mislim da ovaj dio rada, projektiranja, ali i drugih stvari koji se tiču u gospodarstvu ili vođenje firmi, jer završio sam i magistrirao magistar ekonomskih znanosti i to smjer organizacije i upravljanje, što mislim da je dosta bilo bitno i za postavljanje nekih sustava u samoj županiji koji su dali poslije toga dobre rezultate. A i nekih ciljeva, kud želite doći? Da. Ciljevi su uvijek bili to da budemo najbolji, a to biti jeste li danas nije najbolji? lako. Danas smo najbolji i to potvrđuju ankete koje su rekle, a ne samo ankete, nego smo po indeksu razvijenosti, ono što je donijela odluku vlade, mi prva županija u Republici Hrvatskoj. Znači, to je malo teže za dobiti sufinanciranje iz fondova, dobijate manje jer ste jako razvijeni, je li tako? To je taj indeks koji se koristi za... To je ono što nije uvijek biti dobro najbolji, jer na drugoj strani onda kažu ti sad imaš i ti se možeš razvijati, pa onda ti ćeš dobiti manje, a onaj drugi je u drugoj situaciji pa će dobiti... Pa mu se više pomaže, je? Da. Mislim da i to je u redu i na takav način treba kretat. Jasno da smo mi bili u drugoj situaciji nego smo danas i da prije ili u vremenu kad sam ja tek počeo, to je bila 21. 2001. godina, stanje u županiji nije bilo baš tako kvalitetno kao što je danas. Mislim da ipak rezultat naš je vidljiv. I to moram reći vrlo jasno i otvoreno, ne samo župana Zagrebačke županije, nego i njegovih zamjenika, ali prije svega jednog tima ljudi na čelu sa pročelnicima koji su struka, koji rade struku svoju dobru i ako se dobro dogovaramo i budu dobro vođeni, mislim da rezultati ne mogu izostati. A koja je to slika, koja je najveća promjena od prve do danas? Što bi rekli? Što nismo mogli vidjeti prije toliko godina? Pa evo, ja bih rekao da prije 20 godina zone koje su danas pune, koje su, izgrađene, gdje su nekakva industrija, gdje su zaposleni ljudi, gdje su naši ljudi zaposleni, gdje se primjenjuje nova tehnologija, svjetska tehnologija. Jedna od tih je recimo proizvodnja dijelova za avioindustriju, pa Mercedes i neke druge bitnije razvijene proizvodnje. Mislim da je to nešto što
prije 20 ili 10 godina sigurno nije bilo. A ono što mogu reći da smo uz to razvili i dobro napravili, mislim da malo županija i to ima, to je da smo izgradili regionalni centar kompetentnosti, a to je da našu djecu učimo na najsuvremenijoj opremi, tako da kad izađu, kad završe svoje srednje obrazovanje, mogu odmah početi raditi upravo u tim istim zonama. U tim istim zonama, kod tih istih proizvođača, i mislim da su zadovoljni takvim pristupom, jer uglavnom je to visoko specijalizirana industrija, visoko kvalitetna industrija i na takav način takav potez i takav način pripreme i naših srednjoškolaca da kad završe, da odmah mogu početi raditi. A nije problem se zaposliti danas u Zagrebačkoj županiji, da pače, mislim da je velika zahtjev i potražnja, posebno takvih kadrova. A je li zadnja zona ovo koja je Astrebarskog, ova Donja Zdenčina, ova logistička zona velika gdje su ovi Orbiko? Nije to, zadnja grade se i u Križu, Klinča selima. Ali to ono što sad vide uz autocestu, vide onaj veliki Orbiko, ali tako sad... To su zadnji objekti koji su napravljeni i pušteni u promet. Da, krajem prošle godine pušteni u promet i tu rade relativno značajan broj ljudi. Klinča sela, ako se ne varam. Klinča sela, da. Znači zone, a što se tiče ovih nekih općih stvari da bi život bio dobar, dakle očito ima posla, poduzetničke zone funkcioniraju, imali smo neke situacije, neke druge županije gdje ljudi sele u inozemstvo, ovdje ljudi ostaju, doseljavaju, jer kakvi su im uvjeti za obiteljski život, znači škole, vrtići, povezanost, kako tu stojite? Evo, prije svega govorili smo malo, a ima još toga dosta za gospodarstvo. To je jedno od bitnih poluga za razvoj određene sredine, jer ako gospodarstvo dobro funkcionira, onda će se i ostale stvari razvijati, a ostalo po nama izuzetno bitno je zdravstvo, školstvo, jer bez toga nema bitka u samoj toj sredini. Ljudi dođu pa kad vide da nema vrtića, da nema škole, da ne znam, puno stvari mu fali. Ambulanti, hitna pomoć, sve on to treba. Tako je. Onda bježi iz te sredine, a mi imamo danas situaciju da ljudi kad dolaze malo gledaju i kad vide da je tu dobro, kad su se doselili i vide da mogu dobro funkcionirati, onda ostaju i dalje. Tako da trend razvoja ili broja stanovnika u Zagrebačkoj županiji je u povećanju. Zato, značajno ulažemo u obrazovanje, u izgradnju i dogradnju naših škola, tako da, danas trenutno kroz ovaj naš nacionalni plan oporavka i otpornosti, prije 5 dana dobili smo od Ministarstva znanosti i obrazovanja jedan značajan iznos, 47 milijuna eura za izgradnju i dogradnju škola. Prije toga smo sami iz vlastitih sredstava i kroz kredit koji smo digli, a oni koji danas govore da obrazovanje nije dobro, da se neke stvari nisu razvijale, da to treba, da će to oni. Kad smo mi dizali kredit i rekli da je to dobar pristup i da će to kasnije biti tako da će biti cijene značajno više i da će, ko što se dogodilo, praktički ono što smo mi platili za jedan objekt, odnosno ono što je danas jedan objekt, to je tada bilo 3. Tak da smo i koja je kamata bila kad 19. Koliko je bila kamata? Kamata je bila vrlo niska i to fiksna kamatna stopa 0,79%. Pa to smo poklanjali novac. To znači da mi na kreditu zarađujemo, a ne da smo, danas neko cijedi za to. To su šteta tih propušteni prilika, ali cilj vam je, ako se ne varam, jednosmjenska nastava u cijeloj županiji. Postigli ste dosta to škola, ja? Da, mi smo rekli da smo dobili taj iznos, ali nismo rekli broj škola. Broj škola je značajno velik, koji se time će razvijati kroz ovaj nacionalni plan oporavka i otpornosti, ali i naših izvornih sredstava, tako da ćemo prije svega uz samo izgradnju, dogradnju, to znači raditi nove škole, imamo i obnovu starih i dogradnju postojećih objekata koji isto iz tih sredstava radimo, ali imamo i energetsku obnovu. To su objekti koji su postojeći,
koji nemaju dobru izolaciju, ima puno stvari koje još nisu dobre, pa su onda ili imaju visoke troškove ili imaju lošu klimu ili neke druge stvari, troše puno energije. Pa evo, trenutno u realizaciji imamo takvih objekata u vrijednosti od 21,5 milijuna eura. Znači tu u županiji se stalno nešto gradi. Znači ili su vrtići ili škole, poduzetničke zone, stalno se nešto radi. Da, ja mislim da je to ono što nas vuče naprijed i ono što nam daje prije svega mogućnost da se ljudi doseljavaju, da imaju kruh u blizini, da imaju to stalno zapošljenje i da evo, na tom prostoru kad dođu ne žele bježati nazad, a to je ono što im javna vlast treba osigurati i treba dati. Pa to je jedna rečenica koja volite reći, kaže vjerujem da politika treba biti u službi ljudi, a ne osobnih interesa. Pa mislim da to ne treba ponavljati. To je kod mene uvijek bio postulat koji se ponavlja jer ja nisam došao u politiku zato što sam bio zadivljen politikom, dapače, bio sam 18 ili 20 godina u industrogradnji, rekao sam inženjer sam strojarstva i magistar ekonomskih znanosti. U industrogradnji radio sam na projektiranju strojarskih instalacija i evo bio osoba kad se nešto takvoga napravi, kad se to pušta u pogon, to treba onda početi funkcionirati. I kad imate neki objekt, posebno ajde kotlovnicu i hotela, to neću reći malo, ali malo koji duže žive u prostoru, znaju, to je bio jedan i hotel, jedan objekt koji treba takvu kotlovnicu, to je bilo snage 5 MW i nije bilo čak ni zemni plin, nego vani tekući naftni plin. Kad smo to puštali u pogon, nije baš bilo svejedno da li će to ostati profunkcionirati ili će otići ona. Pa i dan danas onda radi? I dan danas radi? Danas i radi, ali su neki energenti drugačiji. Modernizirali se. A kako stojimo sa predškolskim odgojem? Znači, je li pratite ovu izgradnju i obnovu škola, pratite s vrtićima i Da, pratimo i to, ali i na čak rekao bih više načina. Prije svega mi dajemo pomoć našim općinama i gradovima za izgradnju vrtića, ali ono što treba reći jasno da Vlada Republike Hrvatske za izgradnju vrtića daje značajne iznose i to pomaže, no to uvijek nije ukupni iznos koji se dobije kad se raspiše javni natječaj, nego uglavnom su to sredstva koje nisu dostatna, pa pomaže evo i županija, ali onda u nekim situacijama čak i same općine i županije na našem općine i gradovi na našem području. Vi ste većinu mandata bili u nekakvu koaliciji s HDZ-om, jedanput sa SDP-om ili još koji put, ali ono zaboravili smo reći, odakle vi dolazite? Vi dolazite Svetog Ivana Zeline? Sveti Ivan Zelina, a politički se aktivirali kroz? Politički sam se aktivirao, što to znači kroz to? Kroz koju stranku? HSS, pardon. Hrvatsku seljačku stranku, da, to hoću reći. Krenuo sam sa Hrvatskom seljačkom strankom kojom sam bio 22 godine i koji smo, ja mislim, dobro funkcionirali i šteta što ta stranka danas je ovakva kakva je, slabašna. A jedno bilo tvrđava, vi ste držali županiju kao HSS, ovo je bila jedna baza HSS-a. Je, mi smo bili kao Zagrebačka županija, mislim, značajni dio HSS-a na nivou Republike Hrvatske, a evo, reću da sam u jednom vremenu ja bio potpredsjednik HSS-a u Republici Hrvatskoj. Kad govorimo o HSS, uvijek je Hrvatska seljačka stranka, uvijek je pitanje što je s poljoprivredom u županiji. Znači, u okviru ovog svega, rekli ste, radite poduzetničke zone, potičete poduzetnike, a što radite za poljoprivrednike? Da, to smo rekli, poduzetnike, jer bez onoga ko stvara novu vrijednost neće biti dobro ni ostalima. Mi smo uglavnom takav kraj gdje je poljoprivreda još uvijek ima svoj značaj, iako, nažalost, ne toliko koliko je imala nekad, tako da pomažemo našim poljoprivrednicima prije svega u razvijanju određene proizvodnje, određenim sredstvima koje raspisujemo javne pozive tako da se mogu javiti. Ta sredstva nisu ni mala, nego su značajna,
tako da razvoj poljoprivrede još uvijek na području Zagrebačke županije je bitan i kroz mjere koje propisuje i Europska unija prilagodili smo se i na određeni način funkcioniramo. Nećemo, evo, i tu ću reći, zaboraviti poljoprivrednike, uvijek mislimo na njih. Tako da, rekao bi još jednu stvar koju smo prvo gradili, a to je distributivni centar za voće i povrće. To je jedan objekt kojim skladištimo voće kroz naše voćare, ali i one koji su izvan Zagrebačke županije, gotovo iz cijele Republike Hrvatske. I mislim da smo u tome bili prvi, koristili smo europska sredstva i danas smo postavili elektranu na krovu i preko 75%, 80% dobivamo energije iz elektrane na krovu. Se taj projekt već isplatio? Dobro, ja nemam baš trenutne podatke, ali mislim ako nije... Na dobrom putu je, na dobrom putu. Mislim, svi su zadovoljni, svi apsolutno, kapacitet je pun, ne? Kapacitet je pun i do sad, ako smijem i to reći, neke ti distributivni centri koji su se kasnije pojavljivali nisu baš tako puni i nisu baš tako, poduzetnički ne posluju. Ja ću reći da naša firma posluje bez neke pomoći posebne Zagrebačke županije, jer upravo kroz to da skrbi da je uvijek puna, najvećim dijelom pokrivaju troškove za svoje vlastito funkcioniranje. Ovo je županija koja je specifična po puno stvari, pa evo kad ste već iz Zelinskog kraja, mislim da su i tu i pa i u Jaski jako dobro iskoristili vinske omotnice, ali tako, vinari su na jednoj puno većoj sada razini nego što su bili prije 20 godina. I poznati su svjetske, dobiju svjetske nagrade. Da. Evo, mi smo također tu dosta pomagali. Naši vinari dobili su značajne pomoći. Osnovali smo i jedan broj vinskih cesta koje funkcioniraju na jedan dobar način, promoviraju ono što naši poljoprivrednici rade. A prije svega uvijek smo bili za to da pomažemo mladima, da ljudi koji završe agronomski fakultet i tako budu uključeni u to. I ima značajan broj domaćinstava koje djeca koje su i ciljano završavale te fakultete su danas na obiteljskom gospodarstvu koje onda imaju izuzetnu kvalitetu, a to je znači biti prije svega imati određeno iskustvo, ali i znati o novim tehnologijama koji se danas pojavljuju u svemu, tako i u ovoj branži. I mislim da su naši proizvodi i dosta izvan Republike Hrvatske. Pa imate profesoricu Puhelek, ili tako, koja sa svojim vinima i Sauvignonom kupi sve nagrade po svijetu, zajedno s drugim kolegama vinarima, ali de facto živi u županiji, predaje u Zagrebu i puno ljudi, ili tako, živi vezano na Zagreb. I taj vrlo specifičan položaj županije, da vi de facto obgrljujete Zagreb s jedne i s druge strane. Da, skoro malo je ipak otvoren da može disati, tako da nije baš zatvoren. Tako da, da, mislim da je to ono što će u budućnosti po meni biti još više prisutno, jer Zagreb je krcat, Zagreb je u velikim gužvama. Ja ću i ovdje reći da to nekako u budućnosti morat ćemo zajedno sa gradom napraviti, iako smo imali određene vizije i to predlagali prije 15 godina. To je da imamo jednu zajedničku tvrtku, 3 županije, odnosno 2 županije, grad Zagreb, znači grad Zagreb, Zagrebačka županija, Krapinsko-zagorska županija za linijski prijevoz na ovom području. Došli smo tako do toga da smo i osnovali firmu i skrbili o tome, no nismo danas pokazali nekakve bitnije rezultate oko toga, jer tu smo mogli dobiti značajnije sredstva od Europske unije i mislim da bi na taj način taj dio čvrstoće, vezanosti i mogućnosti povezivanja grada i njezine okolice bilo dosta kvalitetnije. To je nešto što još želite znači završiti? A? To je nešto što moramo završiti, što će se, siguran sam, i kod drugih vjerojatno pokazati da to trebamo raditi i da se moramo dogovarati. Ja mislim da bez zajedništva, bez dogovora
puno toga neće biti ili bez toga nećemo biti tamo gdje bi mogli i gdje bi trebali biti. Jedan dobar primjer je ova recimo infrastruktura u vodoopskrbne sustave. To je, čovjek bi rekao da je to danas normalno, ali nije, pitka voda još nije i ona tekuća voda doma još nije svakome standard. Naravno u ovakvoj županiji koja je jako razvijena i na sve strane. Evo, reći ću, kad smo to počeli raditi, a to je već, ja mislim, 15 godina, kad smo krenuli u realizaciji tog projekta, to smo opet bili prva županija koja je ujedinila sva trgovačka društva za vodoopskrbu. Mislim da ih je bilo 7 na području 10 općina i 4 grada. Znači prije ovog zakona koji je to natjerao. Prije tog zakona mi smo to prije napravili, ali napravili smo jasno iz razloga da bi mogli dobiti europska sredstva. To je znači ogromno područje, 10 općina, 4 grada, 105.000 stanovnika, a bilo je 2 općine koje nisu imali ni metra javnog vodovoda. Kad smo radili na tom projektu, tražeći sredstva, jasno da Europa je jednostavno pitala se kako je to moguće da postoji cijela općina ili jedna općina, jedno središte koje nema ni metra vodovoda. A na koliko smo od centra države? Skoro grada, da, u središtu države. Da nismo tada to činili, znači da nismo ujedinili, jer nismo mogli dobiti sredstva izvana dok nismo ujedinili ta društva za trgovačka društva. Mi smo sve što smo radili, a uložili i značajna sredstva, smo besplatno dali tim općinama i gradovima da bi stvorili jednu zajedničku firmu koja je u vlasništvu općina i gradova i time dobiti opet značajna sredstva, a u ukupnosti u realizaciji tog projekta danas ili do danas uloženo je 124 milijuna eura. Pa sad shvatite koliko milijardu kuna, ali ono što mi je bitnije, vi hoćete reći da ste 15 godina prije drugih to krenuli raditi. Ovi neki rade tek sad to. Neke županije tek sad. I to silom prilika. Još nisu to valjda postale svjesne i još nisu se ujedinile, ali mislim da bez toga neće ići jer neka pravila govore kako se treba ponašati. Znači ideja je u stvari da se stvari ne događaju slučajno, nego kao što ste rekli, planski, promislite, znate gdje hoćete doći i koliko je priključaka do danas onda izvedeno ovih 15 godina? Pa evo, sad smo nedavno otvarali jedan dio, još koji je ostao, imamo još manje jer mreža je dosta složena, tako da ima i onih vodotornjeva, pa ima crpnih stanica, pa ima ispod Save, pa ima puno toga što nije baš bilo jednostavno graditi. Mi smo u zadnje vrijeme ili neko vrijeme koje dajemo, praktički besplatno dajemo priključke ljudima koji to nemaju i koji do sad to nisu. Ali o kojem se radi? 9.000? 9.000 ljudi. Domaćinstava. A jedna od stvari s kojim se sve županije susreću i ajmo reći, vode bitku, pa i sam grad Zagreb i cijela Hrvatska je ta mreža javnog zdravstva. Ne? Naročito u ovakvoj jednoj županiji, kao što smo rekli, prostorno je raširena. Ali vidim vijesti da pedijatrice prelaze raditi kod vas u županiju. Što vi to radite drugačije da vam liječnici dolaze u većoj mjeri nego što odlaze? Da, ja ću reći da problem zdravstva, posebno liječnika, je generalni problem Republike Hrvatske i da to nije niti problem samo grada, niti problem samo Zagrebačke županije, ali je činjenica da je Zagrebačka županija u situaciji da ona nema ni jednu bolnicu. Jasno da je u mnogim stvarima vezana na grad Zagreb što se bolnica tiče, ali znači domovi zdravlja su nešto što u jednom dijelu mogu zamijeniti da se za svake preglede, posebno one specijalističke, ne ide u grad, nego se to bave na našim područjima i mislim da kroz to radimo već dugo i zdravstvo je prioritet u Zagrebačkoj županiji, no prioritet na razini kojeg je moguće učiniti. Dobro, ali koliko dajte specijalizacije, dajte stanove, aute 24 sata, što im sve dajete? Evo, imamo i određene čak programe, upravo to da bi realizirali ono što mislimo da će potaknuti doktore da dođu na naše područje, to je da dajemo i aute, da dajemo, i druge, plaćamo
kredite i još druge stvari koje im pomažemo da smještaj osigurati ako imate smještaj, to im isto pokušavate osigurati? Ili? Neke stvari, da, participiramo, a ne u ukupnom iznosu i tako. A što je sa specijalizacijama? Specijalizacije imamo jednu situaciju koja mi se čini ovog časa je dobra, ali neki će reći samo na papiru, a to je da imamo preko 100 specijalizanata, liječnika koji su na specijalizaciji. I koji bi se trebali vratiti? Koji bi se trebali vratiti, nadam se da će se vratiti, no liječnik specijalista ne postoji se od danas do sutra. Najmanji rok je, kažu, 5, 6 do 7 godina, tako da već neki su dosta godina, tako da evo, u skorije vrijeme mislim da će biti i tih doktora koje fale, i pedijatri, i ginekologija, interna medicina i ostali, no evo, u zadnje vrijeme uspjeli smo čak dobiti 2 pedijatra iz grada Zagreba, što znači da naši uvjeti koji nudimo ipak su bolji od grada Zagreba. Ali i ovdje vam se pokazuje taj primjer da ste rekli da dosta radite planski. Dakle, specijalizaciju treba godina da bi se eventualno mogao doktor ili doktorica vratiti u Zagrebačku županiju. To ne možete raditi od danas na sutra. Jednostavno tih ljudi nema na tržištu. Idemo malo prema kraju, pa me zanima, znači, nakon 6 mandata, što su još izazovi? Što želite završiti? Što je još taj ključni projekt u ovom zadnjem mandatu? Pa evo, ovo što smo govorili, mislim da se može vidjeti da smo ipak dosta radili, da smo puno stvari odradili, no nikad nismo do kraja. Puno toga još i dalje bi trebalo i na tome radimo. Dio projekata smo napravili, dio vizija imamo. Mislim da je to što trebamo činiti dalje, to je ovo ulaganje u zdravstvo, to je nešto što činimo i što ćemo dalje činiti. A ono što je posebno, evo, ističem i što je u zadnje vrijeme, mislim, značajna su ulaganja. Ja čak govorim da su to povijesno ulaganje, to je u školstvu, a to je izgradnja novih škola, dvorana, čak i nekakvih igrališta dječjih koje općinama i gradovima sufinanciramo i dajemo pomoći. I to je nešto što bi ja ko osoba volio da kad odem, da evo, svako dijete će imati jednosmjensku nastavu. Pa i vaša su djeca, vi ste otac, imate 3 djece, da? Da, imam 3 djece. I vaša su djeca odrasla u toj istoj županiji. Oni su sigurno svjedočili svim ovim promjenama. Mislim da to svaki roditelj želi za svoju djecu. Da, što bolje uvjete. Da, ali nažalost nisu više sva, odnosno nisu svo 3. U Zagrebačkoj županiji ima, evo, jedan nije, nego je u gradu Zagrebu. No dobro, nije otišao van, ostali su tu u nije Hrvatskoj. Tu. Da. Evo, zašto bi vam baš, evo, nakon svih tih mandata, ovih rezultata, zašto smatrate da ste upravo vi ti koji mi trebalo dati glas nakon svega ovog što smo... Pa dobro, ja uvijek govorim da ne volim pričat, ne volim, ne znam, neke stvari puno dokazivati nekim pričama, nego govorim ono što smo na kraju napravili i probam imenom i prezimenom i reći toliko smo uložili te objekte, tako da to je ono što vjerujem da će ljudi i da prepoznaju da smo to napravili i gotovo bih rekao da mislim da su sigurni da ako smo nešto rekli da ćemo napraviti, da smo za to napravili podlogu, dobili sredstva i da to, evo, prije 3 dana 47 milijuna eura, ali se obvezali za ostatak sredstva iz proračuna koje smo na skupštini utvrdili i donijeli, da je to nešto što svakako bi trebalo završiti, treba napraviti, ali i ostatak koji još ima da bi onda imali ovo što govorimo, da svako dijete ima jednosmjensku nastavu i nadam se, evo, da je to u idućem mandatu moguće učiniti. Znači, postigli se da se u vašoj županiji može i raditi, živjeti i da se mogu zasnivati obitelji, da ljudi ne odlaze. Kroz svo ovo vrijeme, dakle, imate i rezultati i iskustvo, to je vjerojatno što ljudi prepoznaju. Što ste mi rekli, 2001. ste izabrani podrškom svih stranaka, tad se još se biralo od strane županijskih vijećnika se birao župan, ili tako? Da, 2001. godine, evo, zakon definira da izbor župana
išao na način da su županijski vijećnici birali na županijskoj skupštini, tako da sam ja izabran većinom svih stranaka u toj županijskoj skupštini. To je bio prvi mandat 2001. godine. Mislim da već tada, obzirom na ono što sam prije radio i ono što sam činio, vjerujem da su ljudi prepoznali način pristupa, način rada i onoga što je ostalo iza mene, pa mi dali povjerenje. I u ovih 6 mandata, ovih 6 koji je ističe, samo jednom bio drugi krug, ostalo je bilo sve u prvom krugu, što znači da sve što smo ljudima govorili, da smo to i ostvarivali. Jeste li završili potresnu obnovu? To je isto bilo veliko pitanje koje se dogodilo. Onako iznenada, bilo je šteta na području Zagrebačke županije? Na području županije bilo je dosta šteta, posebno bilo šteta u prometnoj infrastrukturi. Moram reći da je to isto nešto povijesno praktički ulaganje koje smo učinili u obnovu prometnica koje su potresom stradale. Tako da smo prije 1.5 godine ili u jednoj toj godini ulaganje u obnovu prometnica uložili 92 milijuna eura. To su izuzetno značajna sredstva jer bio sam i ravnatelj županijske uprave za ceste, a uglavnom je to županijska uprava koordinirala, vodila i mislim da znam koliko i na koji način su tamo dostupni prihodi bez pomoći države na ovakav način, da sredstva budu iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti ili drugih fondova i izbora iz europskih fondova, ne bi toga bilo sigurno puno godina. I većinu šteta ste sanirali u ove 4 godine? Većinom šteta, mi smo negdje od 117 zahtjeva, negdje gotovo 90 napravili. Mislim da su ovo nekakvi manji. I svi su pokrenuti? Svi su pokrenuti. Sreća je u tome što praktički decentralizirana sredstva koje dobiva Zagrebačka županija, Vlada je donijela odluku da ta sredstva možemo koristiti za obnovu od potresa, a oni onda ta sredstva namiruju iz drugih izvora, što opet županija nije oštećena. I za kraj imamo ovako neku praksu, pitate neka brzo potezna pitanja, pa možemo par da testiram. Ako nisu preteška. Pa sad ćemo vidjeti, imam jedno teško koje, ne znam, mislim možda teško, možda nije. Maček ili Radić? Radić. Ok. Grad ili selo? Selo. Zelinska kraljevina ili Graševina? Kraljevina. Nisam drugo očekivao. Volite čitati Krleža ili Jurić Zagorka? Krležu. Bučjada ili Fišjada? Bučjada. Gdje je Bučjada? Ivanić Gradu. Super. To je to što smo imali. Imate li još neku završnu poruku biračima? Pa možda rečenicu 2 mogu reći, ako rekao sam da baš previše ne bi pričao, je to da, sad smo u jeku izbora, izborna kampanja, predkampanja je prošla, a sad je ovo i mislim da se pojavljuje puno kandidata koji mislim da znaju sva rješenja, barem ono po čemu govore i da nude čuda toga što jasno vidljivo da se ne može realizirati, a čini mi se da poneki ni ne znaju o čemu govore. Ja ću i ovaj put ostati onakav kakav sam bio do sada, to znači sve ono što smo u brojkama, u projektima, programima govorili, to ćemo reći i tamo na nekakvim skupovima ili gdje budemo bili. Vjerujem da će to ljudi također prepoznati i cijeniti ko što su do sad i vjerujem da ćemo i dalje raditi dobro za Zagrebačku županiju. Hvala vam na ovom gostovanju. Stigli smo do kraja špice specijala. Više informacija o Stjepanu Kožiću potražite na blogu Manjgora.hr, tako da pametnim telefonom skenirate QR kod koji vam upravo prikazujemo. Postavite pitanje u komentarima, pa možemo izravno pitati župana ako vas išta zanima da odgovori vam izravno. I za kraj vas pozivamo da se pretplatite na YouTube kanal podcasta Špica s Macanom, na kojem svaku subotu gledamo nove epizode podcasta, svaku subotu u 10 sati. Do gledanja.